Vaša vrijednost sada više nego ikada dolazi do izražaja, no jesu li točne informacije da su neki zdravstveni djelatnici dobili manje plaće? Nažalost, moram reći da su djelatnici dobili manje plaće, da im nisu plaćeni prekovremeni rad, da im nije plaćeno dežurstvo, već se to nekako složilo tako da im se da slobodni dan bez onog da bi pitali djelatnika, odnosno djelatnik sam mora tražiti slobodni dan, jer znamo da je potpisan dodatak kolektivnog ugovora koji jasno govori koja su prava i obveze poslodavca i radnika. Znači, svakom radniku mora biti plaćen prekovremeni rad, a sukladno tome i naš ministar zdravstva je poslao svim ravnateljima, upravama bolnice da su dužne poštivati tu proceduru, odnosno članak iz kolektivnog ugovora. Što očekujete dalje po pitanju tog dodatka kolektivnog ugovora? Hoćete li možda tražiti neki sastanak s ministrom? Pa zasigurno ćemo tražiti sastanak sa ministrom. Ministar je uvijek odgovorio na naše upite i našu problematiku, što imamo priliku sada vidjeti na dopisno. Vrlo često su to administrativni propisi koje poslodavci ne poštivaju, jer imam priliku čuti od Dubrovnika i dalje diljem Lijepe naše kolike problemi su naše medicinske sestre i ostali djelatnici imali problema pri isplati ovog osobnog dohotka, premda još svi nisu ni dobili plaće, a isto tako najave koje kažu za 4. mjesec da će biti drugačiji, jer svi kažu manji je broj bolesnika, pa sukladno tome ne može biti ista plaća i sve plaćeno kao što je bilo recimo u veljači 2020. Možda tu ima istine, ali moram naglasiti da nama su ostali najteži bolesnici na odjelima o kojima mi skrbimo i ti bolesnici zasigurno traže skrb medicinske sestre. Evo, puno vam hvala na ovom razgovoru. Evo, upravo radi svih zdravstvenih djelatnika, ostanite doma. Hvala ti lijepa, bila je ovo Mateja Damjanović.